Draga moja braćo, Allahovi robovi, ono što će večeras isto spomenuti, što može biti jedan veliki problem na sudnjem danu, i to može biti odjeća, kao što veli poslanik, odjeća poniženja koja te vodi u džehennem, a to je odjeća isticanja. Odjeća isticanja. Imam Ahmed ibn Davud i Ibn Mađe, hadis je Hasan dobar, od Ibn Omera se prenosi, da je kazao Allahu poslanik Resena, ko obuče odjeću isticanja na ovom svijetu narom, Allah i šan će ga odjenuti odjećom poniženja na sudnjem danu. U drugoj predaji veli Allahu poslanik verziji kaže sljedeće, potom će njime popaliti vatru džehennemsku. Imam Movardi, da mu sada smiluje, veli za to. Pogrdno je oblačiti odjeću koja se ne nosi u dotičnom podneblju, znači u mjestu gdje živimo, kao na primjer sada, bez obzira što neki smađe turman, kulabija i tako dalje. Ako se ne nosi u Bosni i Hercegovini, kod Bošnjaka, muslimana, znači nama nije lijepo da to oblačimo. I oni koji žele pokušavaju da uvuku da to sunnet, nije istina. Islam slučajac ne smatra i to sunnet. A da bi odjeće muškarca i žene jest da bude komotna, neprozirna i da sakriva stidna mjesta muškarca i žene. To je osnovni šartor. Kao, na primjer, sada obučeno afganistansko djevo, ne znam, nije tako da, pa svi gledaju. To je odjeća isticanja. Pa čak, vidjet ćemo dalje kod islamske učenjaka sljedeći govori, pa između ostalo, kazao imam Ševkani, da mu sam nas mili. Odjeća isticanja je svaka odjeća kojom se čovjek razlikuje od drugih ljudi. Želim da budiš poseban, želim da on ne znam da se okreću za tebom i tako dalje. Dok šejh mi sami temi, da mu sam nas mili, kaže sljedeće. Zabranjeno je oblačiti prepoznatljivu odjeću. A to je svaka odjeća sa kojom je cilj iskazivanje uzvišenosti, znači bolji, vredniji i tako dalje, ili pokazivanje skromnosti i asketizma. Sve su to pokudile ispred generacije. Jednog dana, prenoslac hadisa, Abdullah ibn Omer, vidio svoga sina koji je obukao pohabanu odjeću, a imao je odjeću koja nije pohabana. Pa mu kaže ibn Omer, kad idi kući, skini to, jer to je odjeća isticanja. Ona se istakne kao da si ti pobožan, zahid, ne znam, nije i tako. Nema to u islamu. Allah je lijep i voli lijep. Ako ti je Allah dao to što je dao, hamdulna, nek se vide i ukrasi gospodara svi se, Allah je lišan. Znači, odlična isticanja može biti problem na sudnjem danu, kao što smo vidjeli kroz ove predaje.